Dame i gospodo, signore e signori, lijep pozdrav, dobro večer, buonasera, buon pomeriggio, dobro poslijepodne, dobro nam došli u zajednicu Talijana Circolo. Još ponešto slobodnih mjesta bi se dalo pronaći, budite ljubazni, evo ne želimo da itko provede ovu slavljeničku večer na nogama, ovi mlađi mogu, evo pa zašto ne, i na ove prozorske klupice zasjesti. Neka bude komotno, neka bude lijepo, kasnije ćemo se naravno svi podružiti, ali hvala vam na ogromnom interesu, na ogromnom dolasku, hvala vam najljepša. Zovem se Stoja, imam 50 godina. Krećemo s videom, može! Juhu! Zašto smo svi htjeli igrati košarku 70-ih? Jer je reprezentacija Jugoslavije 1970. u Ljubljani pobjedom nad Amerikancima postala prvak svijeta. Puta dve ali tri do predstavljanje ovih reprezentanc Silimen. 23 za DDA. Simonović, Plečaš. Jugoslavija u vodstvu, 25-24, 10 točk Plečaša. Skansjač. Koš Kapučića. Prvi koš iz igre. Velja zadržavati žogo, vendar je meto. Sekunda je pretekla. Jugoslavija je zmagala sa 73-60. Zašto smo svi htjeli igrati košarku 70-ih? Jer u Puli radi veliki košarkaški trener, otac istarske košarke Joža Sever. 50. godina prošlog stoljeća pokreće brojne aktivnosti na popularizaciji košarke, što rezultira velikim uzletom košarke u Istri. Kao trener stvorio je veliki broj sjajnih košarkaša, Kolarovića, Živkovića, Jelovca, Jerkova, Mofardina. Pratimo sjajnu ekipu Istra Građevnog, sastavljenu skoro u potpunosti od domaćih igrača, u borbi za ulazak u prvu ligu, radi čega se natkriva košarkaška dvorana u Patinađu. Svi treniramo u novoj dvorani u Patinađu. Maštamo o svom klubu, pa nastaju Gaudeamus, Valkane, Veruda, igraju se gradske lige, a i tu je Čika Joža imao prste. Sredinom svibnja 1976. konačno i osnivamo naš omladinski košarkaški klub Stoja. Osnivači su Igor Černe, Valter Grubišić, Boris Kalčić, Bruna Melon, Ivan Melon, Danijel Melon, Davor Mišković, Boris Nefat, Veljko Zenzerović, Edi Sanković, Toni Smoljan, Darko Tičak i Davor Vrčić. Najstarija fotografija, vjerojatno snimljena odmah nakon osnivanja. Pokreće se škola košarke, a seniori igraju međuopćinsku ligu. Prerano nas napušta Boris Kalčić Bato. Pokrećemo memorijal koji se igra sljedećih 20 godina. Prvi memorijal je spektakularan. Za ekipu MNC-a igraju mnogi prvoligaški igrači na čelu s Draženom Petrovićem. Prva generacija seniora ulazi u Hrvatsku ligu Zapad 1984. godine. U periodu 1984. do 1986. ženska košarka prvi put u klubu. Mlađe dobne kategorije igraju gradske lige, u kojima sudjeluju svi tadašnji pulski klubovi. Nakon 12 godina postojanja kluba i isto toliko godina rada s djecom, po prvi put se i rezultatski pokazuje da se isplatio rad s mladima. Juniorska ekipa, generacija igrača rođenih od 69. do 72. zauzima 8. mjesto na juniorskom prvenstvu Hrvatske održanom u Osijeku 1988. godine. U ratnim godinama aktivnosti su minimalne. Redovito se igra memorijal, a rad sa mladima ponovno kreće u ljeto 1995.
Veterani igraju ozbiljnu veteransku ligu Istre, a 1.10.1996. na inicijativu Slobodana Jovanovića Đoke osniva se Košarkaški savez Županije Istarske. U razdoblju 2000. do 2003. sudjelujemo u projektu Košarkaškog kluba Istra. Za to vrijeme svi naši igrači igraju u različitim kategorijama. Preuređujemo školska igrališta 2003. u Košarkaški centar Stoja. 30. godišnjicu kluba proslavili smo organiziranjem američke turneje za naše perspektivne igrače godišta 1991-92. 2008. izrađujemo strategiju razvoja, određujemo misiju i viziju kluba. Konačno se otvaraju vrata nove dvorane na Stoji. U dvoranu ulazimo sa svim kategorijama početkom 2009. godine. Prekrasan završetak sa tricom, 91-65, pobjeda Stoje. Prilikom dana zlatne košarke Mirka Novosela pokazni trening je našim igračima održao Zoran Slavnić. Na školskom se 2010. otkriva spomen obilježje kao sjećanje na Dražena, a igralište dobiva naziv Igralište Dražen Petrović. Godine 2011. klub mijenja vizualni identitet čiji je autor Zvonimir Čačić, a klub dobiva i klubsku himnu, autor Livio Morozin, a izvodi je Todor. Sa mlađim kategorijama ostvarujemo sve bolje rezultate, potvrda je to da se u dvorani dobro radi. 2 godine za redom, 2013. i 2014. seniori osvajaju drugo mjesto A2 lige iza Škrljeva. Organiziramo i jako dobro igramo na kadetskoj poluzavršnici 2014. godine. Seniori po prvi put postaju prvaci A2 lige Zapad 2016. godine. Na izbornoj skupštini 2017. mijenja se uprava. Predsjednik kluba postaje Šime Vidulin, a članovi stare uprave prelaze u nadzorni odbor. Na završnici državnog prvenstva u Zadru 2019. osvajamo 3. mjesto u kategoriji predkadeta. Treće mjesto u državi osvajaju i dječaci, veliki uspjesi 2019. godine. Seniori opet postaju prvaci A2 lige 2022.
Ovaj put prolaze i kvalifikacije. Stoja postaje prvoligaš. Kadeti igraju 2 godine za redom jedinstvenu državnu ligu u sezoni 21-22 i u sezoni 22-23, kad smo završili na 5. mjestu u Republici Hrvatskoj. 2 sezone igra se prva liga. Roko Cetina i Vito Mlatac, kao reprezentativci Hrvatske u košarci 3x3, postaju europski prvaci 2023. godine u Grčkoj. Mlacak! Mlacak! Dobrodošli svi, a pogotovo naši Vito i Roko. Sada najboljoj reklami za klub koji smo ikad imali i nadam se da ćete i vi, evo, putem vaših starijih kolega. Evo, još jedanput čestitam trenerima, Roku, Vitu, roditeljima, čestitke. Evo. Seniori su drugi u A2 ligi u sezoni 25-26. Predkadeti igraju jedinstvenu državnu ligu U15. Ne bojimo se za budućnost kluba. Od generacije kadeta rođenih 1998. pa sve do današnjih dječaka ravnopravno se nosimo s košarkaškom Hrvatskom. Ne bojimo se nikoga, a bit ćemo još bolji. Hvala svima koji su nas podržavali svih ovih godina. Hvala kolegi Marku Račanu na ovom videu. Marko, daj ruku, okrenite se, pozdravite Marka Račana! Samo da razjasnimo, mi smo danas na sportskom događaju, je tako? Mislim, imamo knjigu i to, ali ovo je sportski događaj, 50 godina kluba, je tako? Zovem se Stoja, imam 50 godina, kako se vi zovete? Kako se vi zovete? Bože, ma kako se vi zovete? Dobro, za 50 godina nije loše. Stoja! Svima vam hvala na dolasku, a najprije će vas pozdraviti naš predsjednik gospodin Šime Vidulin. Šime, izvolite. Poštovani uzvanici, dragi prijatelji košarke, članovi kluba, bivši sadašnji igrači, treneri, roditelji i svi naši gosti. Dobra vam večer i srdačno dobrodošli. Velika mi je čast i zadovoljstvo što vas mogu pozdraviti u ime košarkaškog kluba Stoja na ovoj posebnoj večeri kad zajedno obilježavamo 50 godina postojanja i djelovanja našeg kluba.
Dopustite mi na početku da posebno pozdravim naše cijenjene uzvanike. Predsjednika Gradskog vijeća grada Pule, gospodina Valtera Boljunčića, pročelnika kabineta župana Istarske županije, gospodina Ivana Glušca, predsjednika sportske zajednice grada Pule, doktora Marina De Rosija, te glavnog tajnika Dejana Ilića, predsjednika sportske zajednice Istarske županije, gospodina Mladena Pavičevića, te glavnog tajnika Damira Burića, direktoricu turističke zajednice grada Pule, gospođu Sanju Cinkopan-Korotaj, predstavnike škole za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu Pula te osnovne škole Stoja, do predsjednika Hrvatskog košarkaškog saveza gospodina Roberta Jurkovića, te predstavnike Košarkaškog saveza Istarske županije, kao i predstavnike svih istarskih klubova, predstavnike medija i sve ostale goste koji su večeras ovdje s nama. Prije svega želim se zahvaliti domaćinu, zajednici Italijana Pula Circolo i predsjednici Tamari Brusić koja nam je omogućila održavanje naše svečanosti u ovom prekrasnom ambijentu. Nadalje želim uputiti iskrenu zahvalnost gradu Puli i Istarskoj županiji i njihovim predstavnicima koji su ovdje danas s nama na dugogodišnjoj podršci, suradnji kroz sve ove godine. Posebno se želim zahvaliti i našim partnerima s kojima dijelimo svakodnevni prostor i život, Srednjoj školi za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu te Osnovnoj školi Stoja na suradnji, strpljenju i zajedništvu koje njegujemo jer nas povezuje ista misija, rad sa djecom, njihov razvoj kako na terenu i tako izvan njega. Naravno, najveća zahvala ide svim ljudima koji su kroz ovih 50 godina utkali dio sebe u ovaj klub, svim članovima uprava, trenerima, igračima, roditeljima i svim onima koji su na neki način bili dio naše priče. Kratki dio bogate povijesti kluba koji je kod mene, a vjerujem i kod vas, probudio snažne emocije, imali smo priliku vidjeti u ovoj uvodnoj video prezentaciji. A sve ono što nije moglo stati u tih 10-ak minuta, sve priče, uspomene, ljudi i trenuci, ostaće trajno zabilježeni u prigodnoj knjizi koju ćemo vam predstaviti u drugom dijelu večeri. Od svojih skromnih početaka kao kvartovski klub Stoja je kroz godine rasla, razvijala se, te danas postala prepoznatljivo ime ne samo u Puli i u Istri, već diljem Lijepe naše, ali i u regionalnom okruženju. Danas sa ponosom možemo reći košarkaški klub Stoja najdugovječniji košarkaški klub u gradu Puli. U gradu koji kroz povijest imao brojne, puno trofejnije klubove, poput Istra građevnog 70. i 80. godina prošlog stoljeća, Gradine 90. godina, KK Istra početkom 2000. i drugih, ali nažalost niti jedan od njih nije uspio izdržati duže od 30 godina, a kamoli pola stoljeća kao što je to uspjelo Stoji. Pitanje je sada zašto? Da li su ostali klubovi radili nešto krivo? Jer ja sam siguran da nismo ni mi uvijek radili sve kako treba. Možda je razlog u tome što smo nekad bili premalo ambiciozni, kako nam nekad prigovaraju, ali činjenica je da u Stoji rezultat vrlo često nije bio na prvom mjestu. Naravno, to ne znači da do dobrih rezultata nije i bilo ih je itekako, evo, posebno od trenutka ulaska u novu dvoranu kad klub bilježi jedan značajan iskorak. Uspjehe ste mogli vidjeti u videu, ali to su dva prva mjesta u drugoj ligi Zapad, plasman i nastup u prvoj ligi, 2 godine, 2 povijesne medalje na državnim natjecanjima za mlađe kategorije, kao i drugi niz uspjeha na koje smo iznimno ponosni, a koje ćete moći pročitati u knjizi. Međutim, od samog osnivanja kluba pa sve do danas klub je davao naglasak i na druge vrijednosti pored rezultata. Osim košarkaških vještina, trudimo se da djeca u klubu nauče i mnoge druge važnije vrijednosti, kako biti dio ekipe, poštovati druge kako članove svoje, tako i protivničke ekipe, suce i tako dalje. Kako se nositi sa pobjedama i porazima, te biti odgovoran na terenu i izvan njega. Tako da ponosno možemo reći da smo ovih 50 godina odgojili niz mladih ljudi koji su osim u košarci postali uspješni u drugim sferama života. Upravo u tome bila je važna uloga Stoje u zajednici sve ove godine, a to je briga o mladima, biti mjesto gdje djeca odrastaju, gdje se stvaraju prijateljstva i gdje se uče vrijednosti koje ostaju za cijeli život. Vjerujem da upravo taj put, strpljiv rad, ulaganje u djecu i zajedništvo, najbolja garancija naše budućnosti. Pa vjerujem da nas čeka još puno lijepih godina pred nama.
I za kraj dopustite mi jednu osobnu notu. Želim se posebno zahvaliti svim svojim članovima uprave, suradnicima s kojima smo zajedno napravili svih ovih godina. I to Borisu, Ticijanu, Jovici, tajnicima kluba Zdravku, Dejanu i Aleksandri, ali posebno zahvalu imam prema dvoje mojih najbližih suradnika, moja dva dopredsjednika. Nino Dasko, legenda kluba, čovjek zbog kojeg sam prihvatio ulogu predsjednika kluba te pravi primjer osobe sa svim onim vrijednostima o kojima sam ranije govorio. I normalno Edi Cukerić, osoba bez čije energije, ideja, svi naši uspjesi i eventi ne bi bili mogući, pa tako ni ova večerasna prigoda. Hvala Edi, hvala Nino. I evo, za kraj još jedna posebna zahvala. Veliko hvala našem proslavljenom olimpijcu, mom školskom prijatelju Damiru Buriću, koji je nakon puno nagovaranja još 2022. prihvatio moju ideju da odigra jednu službenu utakmicu za Stoju i time nam donio jednu novu sportsku dimenziju koju je teško opisati. Ali evo, 4 godine kasnije, još uvijek je tu s nama, treninzi i utakmice sve po planu, tako da očito smo ga uspjeli zaraziti našom energijom. U svakom slučaju, Bura, hvala ti i računamo na tebe i dalje. I još jednom hvala svima što ste večeras ovdje s nama i živjela Stoja. Zahvaljujem predsjedniku, gospodinu Šime Vidulinu. Nećete zamjeriti. Tko u dvorani ima 50 godina? Molim vas ruku. Molim vas ruku. Vidim vas. Tko u dvorani ima 50 godina osim Stoje? Mislim, dobro izgledate. Hvala našem predsjedniku, evo večer emocija na kub, ću ja kazati. Evo, plakat ćemo, smijati se, družiti, slikati. Molim vas da upamtite svaki moment, svaki trenutak. Koliko je klubova u našem gradu, 3000 godine grada Pule, a koliko ih je dočekalo 50 godina. Hvala Šime, hvala svima. Puno će se ljudi ovdje spominjati, a još više ćete ih iščitati. Evo, ja sam noćas čitala do 3 ujutro, tako da kada uhvatite knjigu u drugome ćemo dijelu, nećete ispustiti iz ruku, vjerujte mi. A fotografije, koliko ljudi, koliko sudbina, naš grad, naši ljudi, mislim, vidjet ćete. Molim vas, nemojte izaći večeras da niste ponijeli svoj primjerak knjige kod kuće. Ja ću nakon našeg predsjednika, gospodina Šime Vidulina, zamoliti do predsjednika Hrvatskog košarkaškog saveza, gospodina Roberta Jurkovića, da nas pozdravi, da nam se obrati uz veliku zahvalnost što je stigao na našu svečanost. Izvolite, dobrodošli. Hvala vam najljepša. Dobar dan želim svima i obećao sam Šimi da ću kratak biti. Znači, poštovane uzvanice, poštovani uzvanici, izuzetna mi je čast u ime Hrvatskog košarkaškog saveza pozdraviti sve vas, poželiti vam barem još 50 godina, najmanje, i čestitam vam, to je, koliko ja znam, Zlatni pir je tako, zlatna 50-godišnjica i uvijek Košarkaški savez Hrvatske, koliko god može pomoći, uvijek će pomagati i vi to isto znate najbolje i mislim da je to svima jasno. Ovo je što sam rekao da ću biti kratak i ovo je ono službeno. Ali pošto sam ja ovdje u dvostrukoj ulozi, znači i kao predsjednik Kvarnera, imam onu i emotivnu neku notu i moram vam reći, kada sam prešao u juniore Opatije, Opatija je tad bila košarkaški u Istri i mi smo igrali sa istarskim ekipama i znači stalno svaki drugi vikend na gostovanju smo bili negdje, uglavnom kako je bila Pula imala puno tih ekipa i igrali smo često u Puli. Zašto sam toliko emotivan? Zato jer sam u Puli našao mnoge kolege,
a i mnoge prijatelje. Evo, ja ih sve sad pozdravljam i molim jedan pljesak za sve moje prijatelje i kolege iz Pule s kojima sam dan danas u kontaktima i uvijek sa guštom dođem. Pošto sam obećao Šimi kratko, za kraj čestitam vam na tih 50 godina. Znam koliko je tu energije uloženo, koliko je znoja. Hvala vam što ta djeca treniraju. Nažalost, danas su mnoga iskušenja od droga, opojnih sredstava, društvenih mreža, trošenja vremena, pretilosti, ali sreća da ima još uvijek takvih ljudi koji brinu o toj djeci, da se ne nalaze na cesti. Evo, hvala vam još jednom. Za kraj bih htio mom kolegi Šimi pokloniti knjigu 100 godina riječke košarke koju smo štampali ove godine, nažalost nije bilo Šoldi 23. Znači sad je već 103. Evo Šime, hoću ti pokloniti i nadam se da ćete vi isto doživjeti te godine lijepe 100-godišnjaka. Hvala najljepša. 103 godine, znači još malo štruca moramo poisti. Hvala vam lijepa, hvala od srca. Dame i gospodo, vrijeme je za podjelu priznanja i zahvalnica u ovome prvome bloku. Zamolit ćemo našega predsjednika, gospodina Šime Vidulina, evo da mi se pridruži na pozornici, pa ćemo krenuti sa zahvalnicama i nemojte pobjeći, naravno uvijek ona zajednička fotografija i video snimak. Želimo se najprije zahvaliti onima koji nas prate većim dijelom našeg 50-godišnjeg putovanja, zahvaljujući kojima zadnjih 17 godina koristimo ono najvrijednije, našu školsku sportsku dvoranu na Stoji. To je grad Pola. Zahvalnica za potporu i suradnju kroz sve ove godine. Vjerujemo da ćemo u budućnosti nastaviti s održavanjem dvorane, uređenjem vanjskih terena, a u ime grada Pola zahvalnicu će preuzeti predsjednik gradskog vijeća grada Pola, gospodin Valter Boljunčić. Izvolite. Dobro večer svima. Dakle, ja sam ovdje kao predstavnik grada Pule, pa prenosim pozdrave gradonačelnika koji nije mogao doći, ali ja u stvari sam ovdje kao jedan od igrača Stoje. Dakle, ne možda generacija od 76. nego 77. ili tu negdje. Dakle, ovih 50 godina kad gledam unazad, kao da je prošlo jučer, mi ipak koji smo malo stariji od Stoje, više se sjećamo tih prvih dana nego sadašnjih dana, te mi je veoma drago da mogu uputiti pozdrave nekim od pojedinaca za koje smatram da ovaj klub bez njih ne bi bilo, prije svega Davor Mišković koji je dugogodišnji član, tu sam vidio Tička, Nefata i tako dalje, i naviru neka sjećanja koja nisu vezana niti za dvorane, moderni, ni za opremu, nego kad smo išli u Rijeku igrati ili sa klanom Kozalom naš 4-5 u Fići po staroj cesti sa puknutom džuntom i glatkim gumama, ali to su stvari koje se ne zaboravljaju. Prema tome, čestitke svima i evo ga, žao mi je što možda nekih od onih koji su bili u prvom džiru za Stoju više nema, ali svi ih se sjećamo. Hvala još jednom što ste došli i kažem, to je prije svega osobno za mene koji igrača Stoje, a tek zatim kao člana gradskog vijeća. Hvala. Zahvaljujem gospodinu Valteru Boljunčiću i evo ime Istarske županije, Regione Istrijana, najljepše zahvaljujem i pozivam. Košarkaški klub Stoja zahvaljuje Istarskoj županiji, Regione Istrijana za potporu i suradnju kroz sve ove godine, a posebno smo zahvalni na mogućnosti korištenja sportske dvorane na Stoji. U ime Istarske županije zahvalnicu će preuzeti pročelnik kabineta župana gospodin Ivan Glušac, kojeg molimo i za obraćanje. Dobro večer svima, buonasera a tutti i presenti. Htio bih vas prije svega pozdraviti u ime istarskog župana Borisa Miletića, u ime Istarske županije i u svoje osobno ime. Čestitke prije svega Šimetu koji već debota 10 godina vodi
vodi ovaj klub i koji se bori zajedno sa svojim suradnicima, postiže rezultate. Nekad možda svi želimo da su rezultati bolji ili da je sezona uspješnija, međutim ono što je najbitnije da je škola košarke i da su mlađe generacije uvijek tu prisutne, da ostvaruju zapažene rezultate. I rekao bih da je danas, sport je uvijek bio bitan. Međutim, sport je danas u današnjem digitalnom dobu možda, ne možda, nego sigurno bitniji nego ikad. Nažalost, najveći dio naše djece, ako se organizirano ne bavi sportom, nema dovoljne fizičke aktivnosti. I stoga svaki sportski klub, svaki predsjednik, svaki trener, svako ko ulaže svoje slobodno vrijeme koje odvaja od svoje obitelji kako bi se posvetio radu sa djecom, zaslužuje posebnu zahvalu. A što se tiče samog košarkaškog kluba Stoja, ovim putem čestitam na 50 godina. Stoja je ne samo košarkaški simbol ovog grada i naše regije, već je i općeniti simbol grada, legendarno igralište Dražena Petrovića, Stope, generacije koje su tamo prošle i ono što je rekao Šime, malo koji klub se može pohvaliti time da za njega igra dvostruki olimpijac, ko što se to može košarkaški klub Stoja, znači da je Stoja ipak poseban klub ako i olimpijci igraju za njega. Najljepše, najdublje čestitke, želim još 2 puta toliko godina i želim da što više naših mlađih sugrađana, naše djece sudjeluje u sportu, ne samo u košarci, nego bilo kojem sportu. Evo, to je upozorenje da sam predug, pa ću zahvaliti. Hvala vam puno i dobru zabavu večeras. Zahvaljujem pročelniku gospodinu Glušcu u ime Istarske županije nel nome della Regione Istriana. Zamolit ću, ne znam imamo li koga iz osnovne škole Stoja, ravnatelj gospodin Zoran Bilo-Petrović. Tu ste nam, evo, veliko hvala. Košarkaški klub Stoja zahvaljuje osnovnoj školi Stoja za potporu i suradnju kroz svih 50 godina i radili smo na zajedničkom poslu. Hvala svim ravnateljima i hvala svim nastavnicima tjelesnog odgoja. Izvolite. Sretno Stoja. Evo, kaže ravnatelj, sretno Stoja i mi se zovemo Stoja, malo više od 50 godina, ali to su najbolje godine. Evo, taman shvatite što vam odgovara, a što ne. Evo, hvala najljepša. Škola za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu Pula. Evo zamolba, ne znam je li tko... Jeste, tu ste nam. Košarkaški klub Stoja zahvaljuju školi za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu Pula za potporu i suradnju kroz sve ove godine, a posebno od kad postoji nova dvorana, s vjerom da ćemo još dugo zajednički koristiti. Hvala što ste nam omogućili da budemo ravnopravan korisnik. Evo, čestitke, hvala najljepša. Hvala. Eto, ja sam profesor Dario Butković, ja sam zamjenik ravnateljice Orhideje Petković koja vas sve pozdravlja. Također pozdravljaju vas i osobito nastavnici tjelesnog odgoja koji surađuju sa košarkaškim klubom i želim svima čestitati ovaj veliki jubilej 50 godina sa željom da je to bude samo početak. Hvala. Za sve postignute rezultate kroz 13 godina trenerskog rada u našem klubu, za odličan rad s kadetima juniorima te 2 osvojena seniorska naslova A2 lige, najljepše pozivamo, nije sa nama, ali ćemo dodijeliti, preuzet će kćerka Vladimir Korošec-Foka.
Izvolite. Evo, dobro večer svima. Htjela bih se zahvaliti u tatino ime svim igračima koje je trenirao 14 godina. Htjela bih se zahvaliti u njegovo ime svim trenerima u klubu i van kluba i posebno treneru Igoru Bolkoviću s kojim je često surađivao i upravi kluba i bivšem i sadašnjem predsjedniku i zaželjela bi puno dobrih rezultata u daljnjem radu. Evo, hvala još jednom. Zahvaljujem, pozdravljamo još jednom Vladimira Korošeca Fokus. Zbog poslovnih obveza nije večeras mogao biti sa nama, pa je evo priznanje preuzela kćerka Andreja Korošec. Puno uspjeha i veliko hvala od srca. Priznanje za sve postignute rezultate kroz 11 godina trenerskog rada u našem klubu, a posebno za 3. mjesto u državi sa predkadetima 2019. godine u Zadru dobija Branko Ferlati. Čestitke od srca i hvala vam najljepša. Priznanje za sve postignute rezultate kroz 11 godina trenerskog rada u našem klubu, a posebice za 3. mjesto državi sa dječacima 2019. u Zadru dobija Damir Pavletić. I rekli su da će ovo biti veliko iznenađenje, tako da jedva čekam vidjeti lice našeg idućeg dobitnika. Za vjernost klubu u kojem je proveo gotovo polovicu klubskog vijeka, sudjelovao u osvajanju 2 naslova prvaka, a 2 lige, odigrao 2 sezone prve lige gdje predstavlja uzor svim mlađim igračima, priznanje dobija Nino Dasko. Zahvaljujem našem predsjedniku, zahvaljujem, čestitam svim dosadašnjim laureatima, veliko hvala. Puno uspjeha u daljem osobnom životu, da se još zajedno puno družimo i radujemo skupa. Dame i gospodo, vrijeme je za kratku glazbenu pauzu. Večerašnji 50. rođendan košarkaškog kluba Stoja uveličat će nam duo Tatjana Đorđi i Bojan Crnogorčić, a sada ćemo poslušati Dio tebe. Hvala vam. Kad je danas tako si, tebe nema, pred tobom je put, kilometre brojim kao i ti, tvoje ruke osjećam, tvoje usne još me ljube i sutra bit ćeš tu, znam te, i biti moj. Šapat koji čuješ rado, dio tebe.
vjerujem da me čuje i molim da te pazi. Vodi treba, put ne nosi, baš kao srce križi sidro. I sutra bit ćeš tu, znam te, i biti moj. Želim biti kao šapat koji čuješ rado, dio tebe. Kao šapat koji čuješ rado, dio tebe. Hvala. I sretno Stoja. Zahvaljujem Tatjani Đorđi i Bojanu Crnogorčiću, čuli smo dio tebe. Još jedna skupina zahvalnica, sada ću zamoliti člana uprave kluba Borisa Blagonića da nam se pridruži, izvolite. Hvala vam najljepša kako bi mogli dodijeliti i ove prekrasne zahvalnice. Rekli smo da je ovo večer emocija, ovaj će blok biti naročito emotivan. Dragi svi, draga Stoja, prvi klubski trener, učitelj mnogih generacija pulskih košarkaša, apsolutni košarkaški fanatik, često sam sebi najveći neprijatelj. Jedino mu je bilo važno da ima djece i da dobro treniraju. Posmrtno priznanje dobija Edi Sanković. Jedan od glavnih aktera osnivanja kluba osmislio je prvi logo Stoje, zastavu, bio je igrač i trener i postigao prve klubske uspjehe sa seniorima i juniorima. Posmrtno priznanje dobija Davor Vrčić. Legenda kluba, beskrajna strast za košarkom, ogromna ljubav prema klubu, uvijek želja za pobjedom, to je bio Raga. Posmrtno priznanje Valter Grubišić, Raga. Jedan je od najdugovječnijih u klubu, a svojim trenerskim znanjem uz veliki entuzijazam i vedrinu budućim košarkašima daje najbolju moguću ulaznicu u prekrasni svijet košarke. Priznanje dobija Igor Valić. Hvala lijepa Igoru. U Pulu je stigao iz Zagreba, pa smo ga zvali Dečec, da bi kasnije postao Dedek.
A kad je on bio u klubu, znalo se da vlada red, rad i disciplina. Priznanje dobija Zvonko Dreščik. Hvala lijepa. Jedan je od osnivača koji je tu od početka, svih 50 godina, u raznim ulogama od igrača do trenera, člana uprave i savjetnika i veliko priznanje i veliko hvala za Darka Tičaka. Mislim, treba te škale napraviti, pustite vi, je tako? Pa dajte još jedan pljesak. Dakle, od prvog dana do dana današnjih, svih 50 godina taj čovjek je u ovom klubu. Bio je igrač, bio je trener, bio je tajnik, preko 20 godina predsjednik. Još dan danas je predsjednik nadzornog odbora, čovjek koji je napisao ovu monografiju, Davor Mišković! C'è gente che ha avuto mille cose, tutto il bene, tutto il male del mondo. Io ho avuto solo te, non ti perderò, non ti lascerò per cercare nuove avventure. C'è gente che ama mille cose e si perde per le strade del mondo. Regalerò quel che resta della mia gioventù. Regalerò
gioventù. Zahvaljujemo od svega srca Du, Tatjana Đorđi, Bon Crnogorčić i Okamo Solo Te. Evo u drugom smo dijelu naše slavljeničke večeri, tako da ćemo sada i malo porazgovarati o knjizi i onda naravno prijeći na zakusku i druženje. Ja ću zamoliti da mi se pridruže autor monografije, gospodin Davor Mišković. Izvolite. Grafički dizajner Zvonimir Čačić, izvolite. Lektorica Bojana Čustić-Juraga, poštovanje, izvolite, dobro večer. I predsjednik kluba, gospodin Šime Vidulin. Šime, počet ću od vas, gospodina Davora ćemo zadnjega, pa ćemo Bojanu i našeg grafičkog dizajnera, našega Zvoneta Čačića. Velik posao, 50 godina. Sami ste kazali u govoru, tko molim vas u Puli od sportskih klubova ima 50 godina, Stoja je napunila prvih 50, bit će ih još nekoliko puta 50, jer do ljudi je. Čestitke Šime, s kakvim emocijama ste doživjeli ovu večer i završetak ovako jednog velikog projekta? Pa evo, mislim, nemam riječi. Meni je ovo bilo preemotivno večeras, tako da možda nisam prava osoba za komentirat, ali evo, vidjeli smo puno lijepih stvari i doživjeli večeras, tako da a knjiga je sam neki možda vrhunac i ono što je bitno, što će ostati u trajnom sjećanju svim ovim generacijama kluba koje su bile ranije. Hvala vam, Šime, velike čestitke. Znam da ste emotivni. Šime je jako skroman čovjek, ali molim vas pogledajte i ponavljam da nitko nije danas večeras otišao kući bez da je ponio svoj primjerak. Plakat ćete. Šime, hvala vam. Bojana, kao lektorica i osoba koja je radila, možda nema u našoj branši netko priliku svakoga dana ili često raditi na sportskim monografijama. Kakvo je ovo za vas bilo iskustvo i čestitke vam od srca? Hvala. Prvo bih htjela svima čestitati, svim članovima košarkaškog kluba, imam tremu veću nego ikada. Svim članovima, svim košarkašima i članovima njihovih obitelji. Zaista veliki rođendan, okrugli, a onda moram zahvaliti Davoru što me pozvao u ovaj tim u kojem su on kao autor i urednik knjige i Zvone kao grafički dizajner i likovni oblikovatelj ove knjige koja ne samo što je važan dokument, nego je izuzetno i lijepa knjiga. Hvala, bili su divni suradnici. Svakako moram reći nešto o knjizi kroz koju sam upoznala i košarkaški klub Stoja sa neke druge strane. Znam puno ljudi koji su igrali na Stoji, koji su trenirali. Međutim, ova knjiga je u stvari jako važan dokument i povijesti našeg grada, društvene povijesti i sportske povijesti, jer je Davor u nju utkao na neki način zaista brojne priče. Ovdje su svjedočanstva ljudi koji su igrali na Stoji, koji su bili košarkaši, koji su trenirali, treneri, suradnici, obitelji, članovi obitelji, ali tu su i, možemo reći, sportski na neki način protivnici. Priča je vrlo široka i s jedne strane vrlo emotivna, a s druge strane je izuzetno važna jer govori o identitetu jednog kluba koji je uvijek bio izuzetno vezan u svoju zajednicu, u svoj kvart na Stoji, ali je važan i u oblikovanju sporta, sportske kulture i sportske povijesti grada i šire i regije. Jednostavno čestitam i Davoru i cijeloj ekipi na ovom velikom projektu. Hvala najljepša Bojana, hvala od srca. Uključit ćemo sada i Zvonimira Čačića. Nemamo još. Da, 50 godina je rekao Davor. Ne još, Zvone. Ne još, je tako, Zvone? Druge. Još pola godine.
Još pola godine. Pa dobro, ne moramo baš sve govoriti. Molim vas, pogledajte knjigu, svi koji ste u klubu, naravno, ova prekrasna hobotnica žuto-plave boje. Zvone kada je prije, pa sada već x godina, ima i 10 kada ste napravili logo kluba i 15 godina. Krajem 2011. godine. Dobro je to bilo primljeno, ima u knjizi, opisuje se taj moment kada je Zvone došao, prezentirao upravi kluba i tako dalje, sve je to bilo prihvaćeno. Zašto ste izabrali hobotnicu? Piše u knjizi, ali želim da kažete ovdje i kako ste zadovoljni, koliki je ovo bio posao zapravo urediti grafički ovakvu jednu monografiju? Posao je bio dosta velik, poprilično velik, znači 3,5 mjeseca konstantnog rada, čak i noćnih sati. Tako da, ali je bio opet veliki gušt, zato jer košarka je moj život, tako da stvarno zahvalio bi se prvenstveno Davoru što je ukazao povjerenje da se meni da prilika da napravim tu knjigu. Također Bojana i Davor su bili super tim, s njima je stvarno lako raditi. Odgovor na pitanje, u knjizi u 18. poglavlju, znači to poglavlje sam ja napisao, to je moja neka osobna priča moja, kroz kako sam ja to prolazio kroz svoju košarku i kako sam se povezao sa klubom i kako sam došao na ideju da predložim klubu da napravi novi logo. A ideja o hobotnici, pročitat ćete je u knjizi, ali je u principu, htio sam spojiti Pulu i Stoju kao grad koji živi na moru sa košarkom kao igrom. I onda sam došao na ideju da uzmem nekakav lik, neku maskotu koja će to predstavljati, a košarka je inteligentan sport, tako kažu kraljica sportskih igara, igraju inteligentni ljudi. Hobotnica kao predstavnik morskih stvorenja je i krakata i iznimno inteligentna životinja i u ta dva simbola sam spojio tu ideju, taj vizual i tako se rodila u principu ideja o hobotnici. Zapravo ste napravili, piše u knjizi, pročitat ćete, i kada je bila jedna utakmica i prva prezentacija tih novih dresova, kažete košarkaši Stoje kada su se pojavili već su dobili, njihovi protivnici su pali u nesvijest jer su to bili NBA dresovi, boje, hobotnica, logo, znači niko nikada kod nas nije imao takve vanjske simbole i obilježja. Pardon, moja vizija vizualnih identiteta, sportskog marketinga, meni se jako sviđaju taj američki pristup u sportskom marketingu, od NBA do njihovih svih tih vizuala i na taj način sam ja pristupio u oblikovanju istojinog ovoga loga. A to što ste opisali se desilo 2012. tamo negdje u 5. mjesecu u Svetom Petru u šumi. Igrali su pred kadeti finale međužupanijske lige protiv Kvarnera, znači. I to je bio prvi put da su se, zapravo prvi put su dresove obukli seniori, ali ovi dresovi su bili drugačije napravljeni, kvalitetnije i kad su klinci istrčali u tim blještavim dresovima u onoj maloj dvorani dok su ovi dečki iz Rijeke imali klasično bijele potkošulje, plave majice, to je bilo onako brutalno dobro izgledalo i ja sam se uvijek šalio kao u smislu gotova utakmica dobivena prije nego što je počela. I tako utakmica je bila fora, dobra, dečki su pobjedili, osvojili su to, to je bila jedna od tih utakmica za pamćenje jer je prvi put preskočena ta, ja mislim, u mlađim kategorijama prepreka Rijeka pa se išlo dalje. Eto, toliko. Zvone, hvala. Hvala lijepa. I prije nego čujemo autora, gospodina Davora Miškovića, Zvone, zadržite još, Davore, izvolite, evo ja sam si promijenila bateriju. Ja bih samo željela da kažete našoj publici, kao čovjek iz struke i grafički dizajner i potpisujete ovaj vizualni identitet, sada imamo tu knjigu, ali i dresove koji su tamo izloženi, koliko je važno da jedan klub, ovdje govorimo o Stoji koja ima prvih 50 godina, da ima vizualni identitet od struke, od čovjeka, potpisno, i tu imamo izložbu i plakata i ljetnih škola i svega, da jednostavno klub bude cakum pakum, da se kad se vide boje, kad se vidi logo, točno da znamo o čemu govorimo. Koliko je to važno? Znači, vizualni identitet u sportu je iznimno važan, ali nažalost to rijetko ko danas već malo više, ali u vrijeme prije 15 godina kad je nastao ovaj identitet za Stoju, rijetko koji klub je doslovno
to shvaćao, tako da je mali broj klubova imalo to razvijeno na neki kvalitetan način. Tako da, a što se tiče da li je bitno itekako, jer o tome ovisi promidžba kluba prema van, imidž prema djeci i tako dalje, ne samo prema djeci, prema navijačima i sve to skupa. Što je to kvalitetnije, atraktivnije napravljeno, znači klub je bolje prepoznat i to bolje izgleda i to je jednostavno nedjeljivo sa sportom. Pa svi znamo priču o Nike-u i Michaelu Jordanu. To je, znači, kako je Jordan krenuo u svoju priču, tako i Nike se zajedno s njim digao s njegovim velikim prvim manekenom. Hvala lijepo, molim vas pljesak. Jelena, prije nego me nešto pitate, ja bi nešto rekao. Da, izvolite Davore. Malo prije sam od Borisa dobio priznanje i dobio sam ovu knjigu. Ja tu knjigu već imam. I onda sam mislio da je u ovoj dvorani jedan čovjek koji bi je trebao dobiti. Vidjeli ste na početku onog filmića, vidjet ćete u ovoj knjizi zašto smo svi počeli igrati košarku. Mislim da je glavni okidač je bio što je tadašnja reprezentacija Jugoslavije 70. postala prvak svijeta u Ljubljani. Među nama je čovjek kojeg ste vidjeli tamo. Nikola, molim te ustani. Nikola Plečaš. Sad može dalje. Može dalje. Dakle, gospodin Davor Mišković. Ovaj gospodin ovdje s moje lijeve strane. Poznamo Davora? Da. 50 godina je čovjek u klubu. Dakle, Davor jednako klub. Davor jednako klub. Davor jednako Stoja. Jedan od dva čovjeka koji su prvoga dana u klubu. Možete li zamisliti kada se prošla je 30. godišnjica kluba, dečki su išli u Sjedinjene Američke Države, svašta vidjeli, naučili, pronijeli ime našega grada, oplemenili se za čitav život. Pa je došla 40. godišnjica i sada bliži se 50. godišnjica. Što ćete napraviti? I stoji taj zadatak, ta misija, to je naš predsjednik gospodin Šime, tu su članovi upravnog odbora i tako dalje. Znači treba to zaokružiti tih 50 godina. To je zlatni pir, rekao je dragi kolega večeras, to je zlatni pir, to je jedan ljudski vijek. Tko će to napraviti? Pa tko će to napraviti? Tko će sakupiti ljude? Tko će razgovarati? Tko će sakupiti arhivu? Tko će sve ove silne ljude koje ćete vidjeti? Ovo je knjiga o Stoji, to je knjiga o ljudima, o našem kvartu, o našem gradu. Nitko u gradu nije napravio ovakvu knjigu, napravio je gospodin Davor Mišković. Puno vremena mu je trebalo, ja se kladim da je čovjek imao 500 besanih noći, da bi ova knjiga mogla itekako imati još nastavak, ali treba se pokloniti večeras, jer netko je to trebao napraviti. To je gospodin Davor Mišković. I kada je Davor došao prije 3 dana, 4 na Radio Medulin najaviti, promovirati, dao mi je knjigu u ruke, kaže vi ste 4. koju ima, nikom ju nismo dali, držimo ju za večeras, da ju ljudi pogledaju, kaže molim vas pročitajte pa ćete mi nešto reći u toj knjizi. Davor, ja sam nju pročitala do 3 ujutro, pa sam malo plakala, pa sam išla na posao pa mi je bilo teško i što ćete vi reći? Molim vas da ste svi u ovom čirkolu pročitali ovu knjigu i onda ćete, kako budete stizali, gospodinu Davoru kazati o toj knjizi. To je naš grad, to je naš kvart, to je Stoja, to smo mi. To su naši ljudi i to su naša djeca. I to je gospodin Davor Mišković. Davore, dajte ispričajte sve živo. Eto. Hvala vam i čestitke. Trebalo je to napraviti. Hvala Jelena, dobro. Znači nisam baš ja klub, jer da klub je, po mojoj procjeni nekih 2000 ljudi je prošlo kroz ovaj klub. Možda sam pogriješio nešto, ali možda i nisam puno i meni se čini da je to najvažnija vrijednost. Činjenica je da smo, evo Darko i ja smo jedini opstali koji smo svih 50 godina. Nažalost ima ih puno koji su nas napustili. I nekako mi se činilo, pričalo se već par godina u klubu, trebamo bližiti se 50 godišnjica, nešto moramo napraviti.
pa se nikom nije dalo, pa je ta godišnjica bila sve bliže i onda sam nekako vidio da treba raditi u dogovoru sa upravom. Krenuli smo raditi, ali smo mislili da ćemo nekako skrpati nekakvu knjigu od 100-tinjak stranica. Međutim, evo, imao sam sreće da sa ova dva suradnika, kojima bi se posebno zahvalio, i mislim da smo dobili nešto više svakako nego što sam ja i Šime, što smo kad smo govorili da treba krenuti, razmišljali o knjizi. Ja jesam autor i potpisao sam je, ali je to u biti svih tih 2000 ljudi su sudjelovali u izradi te knjige kroz svih ovih 50 godina. Pa ne bi niko htio isticati, ali bi se zahvalio gospodinu Zvonku Dreščiku, koji je na 20-godišnjice kluba za skupštinu prigodnom 20-godišnjice izradio jedno jako kvalitetno izvješće o prvih 20 godina. Pa mi je to bilo dosta olakšano, to što je najdalje pisati i nemaš se puno s kim dogovarati. Evo, iskoristio sam jako puno Zvonkov materijal. Također bi se zahvalio Šimetu, koji je kao predsjednik zadnjih 9 godina također vrlo savjesno dao izvješća o proteklim godinama na svakoj godišnjoj skupštini. A inače smo bili dosta pismen klub, nekako smo se trudili da što više opismenimo, pa je dosta toga trebalo bilo lako naći. I još jednog čovjeka bi spomenuo, nisam vidio ovdje Mesketa, ne znam da li je tu. Tu je, negdje dolje sam. Tu je, a da li je Dario tu? Je. Da vidimo Evo, ruku. molim vas, Dario, dignite se da vas ljudi vide. Pozdravite Darija Mezulića. Znači, on je otac od Dalibora, a Dalibor je jedan od tih 80-ak ljudi s kojima sam ja razgovarao i koji su mi pisali. Znači, ja sam tražio, brojao sam točno od 85 ljudi, sam tražio da mi nešto napišu o klubu. 80 je odgovorilo, neki su odgovorili samo kroz razgovor, neki su napisali manje, neki više. Sa Daliborom sam dosta pričao i onda bi on na kraju rekao, možda bi vas zanimalo, za nedavni rođendan dobio sam od oca poklon, pa mi je dao taj poklon. Znači, radi se o dva debela, baš debela registratora, a gospodin Dario Mezulić je od 1987. do 2017. skupljio sve moguće dokumente vezane za košarku Dalibora Mezulića. Znači, unutra su dokumenti, izresci, novine i sve. To je arhiva kakvu nema nigdje. Evo, molim vas, jedan pljesak za Dario Mezulića. Znači, to je puno olakšalo pisanje knjige, a osim toga riješilo i neke dileme. Neki ljudi su tvrdili da nisu bili u klubu te godine, a onda pročitaš Glas Istre iz neke godine pa vidiš da je taj bio tu, pa se valjda i on sjetio na kraju. Evo tako, znači knjiga je plod svih tih ljudi, zajednički rad svih nas skupa i drago mi je da je po našem mišljenju koji smo radili, zadovoljni smo sa njom. Evo vidjet ćemo što će ljudi reći. Jelena kaže da je dobro. Ja kažem da je dobra, a vidjet ćemo što ćete vi reći. I još bih zamolila gospodina Davora, jer smo zaista ovdje svi iz svih društvenih sfera, naravno i naša sportska zajednica i županija i grad i tako dalje. Davor, kada ste mi bili gost na radiju, Davor je rekao jednu stvar koja je jako, jako važna. Znači, klub ima 50 godina i kaže kada smo krenuli u tu priču, i kada tražite ljude koji nešto mogu kazati, evo sreća smo imali ovakav primjer arhiva, ali vi nemate koga pitati jer više tih ljudi nema. Dakle, važno je na vrijeme, ovo je velika obljetnica, ali važno je na vrijeme nešto dokumentirati, spremiti jer život prolazi, godine prolaze, naši ljudi nestaju. Vi nemate koga pitati, evo, voljela bih taj moment da istaknete i srećom da ste imali koga pitati. Pa je, ovo naše druženje u tom košarkaškom klubu Stoja je dosta neobično u tom smislu što je nevjerojatno puno ljudi više nema. Znači imam ja osobno neke druge grupe ljudi s kojima se od srednje škole pa tu i tamo je neko umro, a ovdje je nevjerojatno, ovdje je broj umrlih je veći od broja živih, tako da evo, prvi je bio Boris Kaličić-Bato koji je umro prije 24. rođendana. Dan njegove smrti, 16. rujna, evo neslužbeno, ali možemo i službeno reći da je to nekakav dan sjećanja na naše, tako da taj dan otiđemo
na groblje i nosimo puno, 20-ak svijeća, evo, tako da i to je na neki način, evo, knjigu posvećujemo i svima njima. Evo, mogu samo reći još par rečenica kad uzmete knjigu. Znači, prvi je jedan dio koji kronološki prati razvoj kluba, evo od tih vremena 70. znači prije samog osnivanja pa do danas. Drugi su neka posebna događanja, evo tipa Memorijal kojeg smo igrali 20 godina, taj naš nekakav odnos, evo mi smatramo da smo imali nekakav odnos sa Draženom Petrovićem, pa smo mislili da je to dobro opisati. I na kraju su priče o ljudima i to je, mi se čini, ono najvažnije. Znači, nemamo puno priča o rezultatima, imamo priče o ljudima jer koji ljudi, oni su pisali sami o sebi, nešto sam i ja malo dodavao, ali znači to je ono u biti najvažnije. Znači, vidjet ćete, tu ima možda manje zanimljivih, ali ima i nekih stvarno zanimljivih priča, tako da kroz to, evo, htjeli smo pokazati da je to bio klub ljudi koji su se međusobno i svađali, i to svađali se jako puno i svađali se svih 50 godina. Znači, to je jedna činjenica koja stoji, ali je to čim su dvoje, na primjer u braku i ti se znaju posvađati, tako je u klubu. Dosta smo se svađali, ali iz te svađe uvijek su izlazili i dobri rezultati. Poseban i poglavlje o našem rivalstvu sa lokalnim našim kolegama iz košarkaškog kluba Pula. Mislim da je sve u nekakvom pozitivnom smislu i na kraju imamo poglavlje gdje smo dali drugima da govore o nama, pa recimo i to je nešto što, evo, mislim da su ljudi čak i objektivno, nije nekako bila samo hvala, nego je bilo i kritike. Evo, mislim da je to jedna slika kluba koji nije postizao velike rezultate, nismo osvajali olimpijske medalje, sretni smo da je osvajač olimpijskih medalja iz drugog sporta među nama, a nedavno smo imali prezentaciju knjige Željka Jerkove koji u 10 godina igranja košarke osvojio 10 velikih medalja. To je sasvim neka druga knjiga, znači ovo je knjiga, mi smo posudili slogan od Uljanika, jer smo sa Uljanikom dosta bili povezani preko mnogih ljudi koji se tamo radili. Uljanikov slogan je bio, znate ga vjerojatno, svi mi gradimo brodove, brodovi grade nas, tako smo i mi, evo, mi smo gradili Stoju, Stoja je gradila nas, mnogo je izgradila, evo, hvala svima. Šime, predsjedniče, evo prije nego krenemo na druženje, zašto Stoja traje 50 godina? Dakle, nije to klub koji je imao mega zvijezde, nije to klub koji je osvajao, nemam pojma, neke svjetske naslove, naslove prvaka, naslove državne prvake. To je klub koji je uvijek bio okrenut djeci, svom kvartu, svoj zajednici. To je klub koji je od 2 kune koje je imao uređivao vanjska igrališta, nije kupovao zvijezde. Zašto taj klub traje 50 godina, dok neki klubovi koji su imali zvijezde, koje su godinu, 2, 3 privlačile i po 2.500 ljudi na tribine, sjećamo se, zašto? Šime razmišlja što da odgovorim. Mogu samo ja nešto reći. Završnu riječ Šime, izvolite Davore. Zašto Stoja traja 50 godina? Ne, to će vam on reći. Znači, ja sam bio od početka. Bio sam 20 godina predsjednik i onda se uvodeći amaterski sportski klub, to svi znaju koji su bili u nekoj od uprava i to je jako naporno i iscrpljuje ljude. To je rudarenje. I ja sam bio umoran već puno prije tih 20 godina i stalno sam gledao oko sebe tražeći novog predsjednika. I nikako da ga vidiš, nikako da ga vidiš, da. I onda se pojavio jedan koji je izgledalo da bi se mogao dati tlačiti. Tako, to je bio Šime i ja sam bio jako sretan. Šime upravo vas je uvrijedio. Ali sada vidite njega da je već jako umoran i on. Tako da, evo, pošljite predsjednike amaterskih klubova. Hvala Davore na ovim lijepim riječima, istina je to da, prvo bila mi je velika čast da sam postao predsjednik kluba kao što je Stoja, što sam imao priliku naslijediti gospodina Davora Miškovića, a da sam se umorio jesam, ali o tome ćemo nakon večeri još 50 lit, još da, 50 malo teže. Šta se tiče zašto traje ta Stoja? Zašto? Evo, Pa dobro, u čemu je ta tajna? Zanimljivo pitanje.
Kad budete pročitali knjigu ćete možda znati zašto. Moje neko mišljenje je ipak ta neka pozitivna energija, atmosfera, zajedništvo koje traje od kad sam ja došao u klub, evo već punih 20 godina, da tako kažem. Došao sam na poziv pokojnog trenera Ivkovića, trenirao sam nažalost također s pokojnim Ragom, nakon toga sam bio kapiten, član uprave, dopredsjednik, pa predsjednik, glumio sam i trenera, sve sam radio, tako da i nije mi bilo teško. Ponekad je, ali kako da kažem, jedna sitnica u sportu pozitivna vam da i nadoknadi sve ovo što ste prije odradili, da tako kažem, teško, što vam je bilo muka i tako dalje, jedan koš, jedna pobjeda, sreća u očima djece kad pobjede neku utakmicu, to je nešto što vrijedi i zato sam to radio. Tako da, evo, kad budete pročitali knjigu ćete nam reći svoje mišljenje. Evo, hvala još jednom svima. Rekli smo, Jelena, da nećemo razdužiti, ali normalno malo smo razdužili. Pa nije 50 godina svaki dan. Da, i kažem, pomalo su svi žedni, tako da, evo, hvala. Hvala najljepša. Mi ćemo ostati sjediti još 2 minutice jer ćemo završiti sa glazbenim brojem prije nego se svi podružimo i prominglamo i uzmemo svoj primjerak knjige. Kako je Dražen Petrović kazao? Zašto je bio najbolji? Jer je zadnji ostajao na treningu, je tako? Znači, krepat ma ne molat. To je naša stoja, je tako? Koliko nam je godina? 50! Kako se zovemo? Stoja! Završit ćemo uz pjesmu Tatjana Đorđi, Bojan Crnogorčić. Kad di su ta vrata kroz kasam pasam, ja bin se tornam. Izvolite. Hvala vam najljepše od svega srca, uveličali ste ovu večer. Kad di su ta vrata kroz kasam pasam, ja bin se torna. Kad sam prije bija, kad sam bija ja, kad te nispozna. Kad su ti žuti lasi, kad čeka san i gleda iz daleka. I sve se ruši, sve se ruši, sve s vragom gre bez nje. Ma ja sam tu. Nebo je žuto, sunce je blu. Sve kako rabi, samo kad si tu. Može i glasnije. Nebo je žuto, a sunce je blu. Sve kako rabi, samo kad si tu. Baby blue. Kad su ta vrata kroz kasam pasam, ja bin se torna. Kad sam prije bija, kad sam bija ja, kad te nispoznam. Kad su ti žuti lasi, kad čeka san i gleda iz daleka. I sve se ruši, sve se ruši, sve s vragom gre bez nje. Ma ja sam tu. Nebo je žuto, sunce je blu. Sve kako rabi, samo kad si tu. Nebo je žuto, a sunce je blu. Sve kako rabi, samo kad si tu. Baby blue.
Hvala. Dame i gospodo, gotovo, Fajrun, Domjenak, vidimo se za 50 godina. Kako se zovemo?